Dragi članovi obitelji, bez obzira od kud nas gledate i tko nas sve gleda, evo mi ćemo vam u jednom kratkom materijalu probati objasniti što je to zapravo palijativna medicina. Ja sam profesorica Marijana Braš, ja sam psihijatrica i radim na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, a pored mene je profesor dr. Veljko Đorđević, psihijatar, socijalni psihijatar Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Danas trebamo govoriti o palijativnoj medicini i evo u startu reći ćemo da je to jedan vrlo bitan dio medicine. Medicinu dijelimo na 3 dijela, mi to kažemo preventivnu koja prevenira bolesti, kurativnu, dakle bavimo se liječenjem, i palijativnu medicinu, jedan vrlo bitan dio medicine koja se bavi ublažavanjem simptoma, olakšavanjem problema, boljom kvalitetom života za bolesnike i za članove obitelji, za bolesnike koji boluju, mi to kažemo, od neizlječivih bolesti, gdje imamo lošu prognozu i gdje očekujemo, nažalost, loš, odnosno smrtonosan ishod. Možda, profesore, da pitamo kako je to, dakle, odnosno sa čim se to sve nose obitelji koje imaju ovakvog člana oboljelog u svojoj blizini? Svi mi koji smo imali ili imamo oboljelu osobu, člana obitelji, bez obzira oboljelu od neizlječive bolesti, bez obzira da li se radi o djetetu, odrasloj osobi, starijoj osobi, najstarijoj staroj, dakle članu naše obitelji, imamo i pozitivna i negativna iskustva u srazu ili u odnosu sa zdravstvom. Kad kažem pozitivna ili negativna, odmah ću govoriti o svom. Kad je moj otac obolio od neizlječive bolesti, njega su karcinom gušterače, otvorili su ga i zatvorili, bio je pun metastaza. Nitko mojoj majci nije htio reći o čemu se radi. Ja sam mislio kako su ljudi bešćutni, kako nemaju mnogo empatije. Bio sam mladi, 25-godišnji specijalizant, i onda kad sam ja došao do liječnika, onda je on ovako digao ruke i izašao iz operacijske dvorane i kaže: mi smo za vašeg oca sve učinili, sad ga možete uzeti, voditi negdje dalje, možda neko od onkologa ga prihvati ili ne. Danas, nažalost, 50 godina gotovo nakon tih događaja, situacija se u mnogim zemljama nije bitno promijenila. Mi smo uveli palijativnu medicinu u nekim zemljama. Mnoge su još uvijek ostale bez palijativne medicine, kao što je profesorica rekla. Taj trolist preventivne, kurativne i palijativne medicine je uvođenje palijativne medicine, ne samo da je civilizacijski iskorak, nego je nešto najhumanističkije koje postoji u medicini, putokaz kojim bismo trebali svi koračati i putokaz kojim bismo svi mi koji se bavimo humanističkim znanostima trebali pomoći svim obiteljima koji imaju svog člana oboljelog od neizlječive bolesti. Znači, možemo nekako rezimirati, profesor je rekao i neko svoje osobno iskustvo, da smo svi mi u životu se suočavali s gubicima, sa odlascima, da je sigurno svima vama jako teško koji imate u svojoj obitelji teško oboljelog, i sigurno da je brojima od vas jako teško jer ste nedavno izgubili nekog svog bližnjega. Upravo olakšavanjem problema i tom bolesniku i vama bavi se, dakle, disciplina u medicini koja se zove palijativna medicina. U tom kontekstu svakako želimo vas potaknuti da koristite sve usluge palijativne medicine koje imate u svom kraju i u svojoj zemlji. Možda će vas liječnik obiteljske medicine, socijalni radnik, psiholog uputiti da se javite palijativnom timu. Dakle, čime se zapravo bavi palijativna medicina, već smo vam evo u ovom nekakvom uvodu rekli. Dakle, želi vašem najbližem, nekom koji je teško bolio, i vama olakšati simptome. Kako tjelesne, koje ima bolesnik, tako i ove psihičke, socijalne, duhovne. Znamo da vam nije lako. Znamo da bolesniku nije lako. Bolesnik se suočava
mimo svog liječenja. Dakle, bez obzira da li još uvijek prolazi kroz kemoterapije, kroz nekakve kardiološke liječenja, ako je to bolesnik koji ima nekakvu ili Alzheimerovu demenciju pa dobiva neke lijekove. Neovisno o tome, bolesnik često ima bol, umoran je, teško se kreće, morate ga okretati da ne dobije dekubitus ako je teško pokretan, nekad povraća, ima proljeve, mršavi, poseban mu je režim prehrane, neki od njih su inkontinentni. Dakle, neko ko je bio zdrav, ko je bio, koga se sjećate kao zdravo, kao pokretno, kao aktivnog na poslu, naglo kopni pred vašim očima. To zna često i bolesnik i vi. I zapravo, zasigurno, i često to vidimo u praksi, i bolesniku i obitelji je bitnije, najbitnije da ga ne boli, da ne pati, da jede, da nije žedan i gladan. Time se bavi palijativna medicina. Dakle, olakšava ove tjelesne simptome, olakšava psihičke simptome, olakšava socijalne simptome i probleme, pomaže vam kolege da rješavate neke socijalna pitanja i duhovna. I samim time tko je onda provodi, ako vas budu uputili da se javite palijativnom timu, da nemate osjećaj da to znači da će neki vaš bližnji uskoro umrijeti. Jer palijativna medicina počinje od dijagnoze takve teške bolesti. Prihvatite pomoć što prije, jer olakšati simptome želite od starta. Dakle, nije poanta u tome da se priključite i zovete palijativni tim zadnjih 1-2 života, jer tu se može učiniti malo. Ali ako pozovete palijativni tim koji može biti u domu zdravlja, u bolnici, koji može posjetiti dom za stare i nemoćne, ovisno o zemlji, u hospiciji. Dakle, vi ćete zapravo svom bližnjemu i sebi pomoći na vrijeme i pripremiti se, nažalost, za ono što često neminovno slijedi, a to je kraj, odnosno gubitak te osobe. Svaka obitelj se suočava na svoj način sa gubitkom bliske osobe. Sjetite se, a među vama je mnogo i onih koji su izgubili svoje dijete, koje je podleglo unatoč nastojanju. Kako ste se osjećali kad vam je saopćeno da vaš sin ili vaša kći boluje od neizlječive bolesti? Kako ste to primili? Kako ste komunicirali sa svojim djetetom? Koliko ste emocija dali? Što ste tog trenutka činili da djetetu olakšate? Postoji raznih oblika palijativne pomoći. Razni timovi postoje, ovisno o tome koliko je razvijena palijativna medicina u vašoj sredini, ali najveći dio vremena vi ćete provoditi i sa svojim djetetom, i sa svojim partnerom koji boluje od neizlječive bolesti i suočavat ćete se sa njegovim tegobama kao da su vaše tegobe. Nosit ćete njegovu bol kao svoju bol. I nemojte nikad pomisliti, i kad vam neki profesionalci kažu on vas ne razumije, ali on vas osjeti. Bez obzira u kom je stadiju demencije, pokušajte, sačuvajte hladnokrvnost, sačuvajte svoje emocije i svoj odnos kakav ste inače imali prema vašem partneru, partnerici kad su bili zdravi. Nije lako nositi se sa osobama iz obitelji koje boluju od neizlječive bolesti. Ne postoje preporuke, ne postoje putokazi. Svatko od nas se ponaša onako kako osjeća, koliko se može dati i koliko može pomoći osobi koja mu je bliska, a boluje od neizlječive bolesti. I još jedna, što se meni čini nekako vrlo često prisutna unutar naših obitelji, mi smo već nekako navikli da ove naše najstarije osobe polako odlaze i da je to neki biološki slijed. I prema tim našim najstarijim starima ponašajmo se
na isti način kako su se oni ponašali prema nama, jer ne zaboravite, sutra ćemo i mi trebati pomoć kao što ju oni danas trebaju. Na način kako se mi dajemo, koliko mi osjećamo, koliko mi pomažemo, toliko će i generacije iza nas pomagati nama. Sad se nalazimo na civilizacijskoj prekretnici. Uveli smo palijativnu medicinu u praksu, moramo ju, trebamo ju, želimo ju razvijati, ali nitko ju bolje neće razvijati, unapređivati, nego mi unutar svojih obitelji koji smo suočeni sa aktualnim problemom bolesti našeg člana. I tu je taj putokaz humanosti, moralnosti, medicinske etike, ali još više civilizacijske etike jednog društva, jedne obitelji i jedne zajednice. Kad smo sad spomenuli dakle, da postoje palijativni timovi, u nekim zemljama dakle, i u domu zdravlja, i odjeli u bolnicama, u nekim zemljama i hospiciji, i mobilni timovi u kućama, i rekli smo vam da je najbolje da što prije zatražite pomoć. Malo bismo spomenuli sa čim se sve to vi nosite, da vam čisto bude lakše kad mi to malo rezimiramo i nabrojimo koje mi to sve probleme vidimo kod obitelji. Dakle, svaka bolest, a osobito kad se radi o neizlječivoj i još osoba dobije da je ta bolest i smrtonosna, to nije samo najveći mogući stres za oboljelu osobu, nego i za cijelu obitelj. Cijela obitelj ulazi u stanje ogromnog distresa koji traje tjednima, mjesecima, ponekad i godinama, a onda i kad osoba umre, najčešće 6 mjeseci do godinu dana nakon smrti bolesnika. I jedan dio osoba će i nakon tog procesa žalovanja, koji običajno traje par mjeseci, razviti ozbiljne psihološke probleme, što mi zovemo kao psihijatri komplicirano žalovanje, pa će to žalovanje ili biti odgođeno ili trajati godinama i tada ćete trebati vi i psihijatrijsku pomoć. Danas znamo u psihijatriji da je jako puno i psihičkih i psihosomatskih bolesti zapravo rezultat nezavršenog žalovanja. Neki od vaših članova obitelji koji su bili bolesni pa ih više nema ili su sad bolesni, neki boluju od bolesti koje će trajati nažalost kratko, prognoza je loša, iće ubrzano i umrijeće uskoro. Neki imaju bolesti gdje ne možemo, recimo kronično zatenje srca, gdje može biti trajanje i nekoliko godina, ili kod Alzheimerove demencije gdje osoba koja je oboljela više nije ista kao prije. Vidite da propada i psihički i fizički, ali to može trajati godinama. Dakle, pripremite se na medicini, nikad 2 i 2 skoro nisu 4, da vidimo vrlo različite kliničke slike i da nikad se nemojte osloniti na onu prognozu točnu u dan ili točnu u mjesec, jer svaki je oboljeli drugačija priča i vrlo često imamo primjere, i vi sigurno imate primjere da su članovi vaše obitelji kojih više nema ili koji su sad bolesni, dakle, neki su otišli jako naglo, a neki su živjeli puno duže nego što je bilo prognozirano. Ono što je najteže za obitelj, i žao mi je ako to slušate vi koji ste to nedavno prošli, to je kada oboljeli umre naglo, iznenada, bez oprosta, bez zbogom, i kad zapravo se niste uspjeli ništa iskomunicirati, a to osobito govorim zbog razdoblja u kojem živimo, a to je pandemija, zadnje gotovo 2 godine, u kojoj prvo imamo jedan dio ljudi koji su do jučer prekjučer bili na nogama, došli u bolnicu zbog simptoma, drugi, treći dan bili na intenzivnoj i za par dana umrli na respiratoru. Dakle, osoba prije par dana zdrava, sad je nema i niste imali prilike ju ni čuti jer je bila na respiratoru i umrla je. Niti ste mogli vidjeti tijelo nekog koje je umro i sami pogreb je bio pod posebnim mjerama
i tu zapravo nas tek čeka i vas čeka, znate kako se osjećate, ali nas jedna cijela pandemija zbog takvog žalovanja. S druge strane, i one osobe koje su ili bolesne bile ili naglo umrle zbog infarkta ili zbog drugih bolesti naglo, a bile u bolnicama, a opet se niste mogli oprostiti zbog pandemije, računajte na to da će ili vi ili neko u vašoj obitelji imati psihološke probleme jer nikad nije rečeno to s Bogom. Dakle, u palijativnoj medicini se smatra da je zapravo najteže obiteljima koje nisu mogle reći s Bogom. Zato, ako imate u obitelji člana koji je obolio i koji je sad pored vas, bez obzira na težinu problema i na to što nešto traje, imate, dementnog roditelja, dementnu partnericu, partnera, osobu koja ima onkološku bolest. Ono što vam mi želimo poručiti koji se bavimo i psihijatrijom i palijativnom medicinom je da sad još uvijek imate vremena. Imate vremena da učinite puno toga zbog čega kasnije nećete imati loš osjećaj ili osjećaj grižnje savjesti. Imate vremena popričati sa tom osobom, makar i otežano, makar vas i ne razumije u potpunosti jer je dementna, ali vas čuje. Čuje vas neverbalno, čuje da li ste uhvatili za ruku, čuje da li ne vičete, čuje da li imate smiren glas. Imate priliku nahraniti tu osobu, imate priliku okretati ju da ne razvije dekubitus, pogledati neki film, makar ga i ne razumije. Dakle, dovesti djecu da sjede za stolom s tom nekom osobom, makar ako je jako dementna, opet ne može komunicirati, ali za sve vas to je opet još uvijek jedna uspomena jer te osobe možda uskoro neće biti. Zato služi palijativna medicina. Ona kaže da završimo nezavršene poslove, da zapravo sa tim članom obitelji možda na neki nježan način. Nemojte imati onu tajnu tipa da do smrti bude bez jedne izrečene riječi. Ako ta osoba želi da se razgovara o nekakvim stvarima koje se tiču čak i načina pogreba, čak i što želi kad umre, s bilo kog aspekta, otvorite lagano razgovor, možda u više etapa, popričajte, jer u protivnom nećete više imati prilike. S druge strane, dakle, nemojte se opet ponašati kao da ta osoba sutra odlazi. I dalje teče život. Taj život, kao što sam rekla, može teći mjesecima, nekad i godinama. I profesor i ja imamo pacijente kojima su rekli prije puno godina da ih više neće biti još su s nama. Dakle, neka život teče dalje, ali završavajte nezavršene poslove. I pozovite palijativni tim, ako ga imate. Dakle, pozovite liječnike, medicinske sestre, psihologe, socijalne radnike, da popričaju s pacijentom, da mu daju terapiju za bol, da mu daju terapiju za depresiju ako je osoba depresivna, da mu daju terapiju za demenciju ako je dementna, da riješite socijalna pitanja, da riješite duhovna pitanja, pozovite svećenika ili bez obzira na konfesiju ako neko želi sakrament. Nemojte imati osjećaj ako ste sretni da još imate vremena. To je nekakva moja poruka jer vidimo probleme vrlo različite. Sada u doba pandemije su problemi nagomilani, manje je dostupna zdravstvena služba, posjete su ograničene, imamo ljude koji su u domovima za stari i nemoćne, opet s reduciranim posjetama, ali kao što je profesor rekao, tu se sad upravo testira ta naša čovječnost i zapravo zbog toga u hospicijima i radimo spomenare, radimo dakle nekakve zadnje slike koje, fotografije, pisma koja oboljeli piše sa svojim djecom, sa svojim roditeljima. Na neki način bih još rekla da žalovanje odrađujemo još dok je osoba tu. Jer onda je kasnije lakše i nama kad te osobe više nema. Jer smo učinili sve dok je osoba bila živa. I vrlo često vidimo da i onda kad osoba umre, da zapravo članovi obitelji nam dođu i kažu nekako nam je lakše i Bogu hvala da smo to učinili dok je osoba bila živa. Sretan sam što smo uspjeli u stoljetnoj prošlosti Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu uvesti kolegij, interdisciplinarni kolegij palijativna medicina na 6. godini
studija medicine. Zašto sam sretan? Zbog toga što iz godine u godinu stvaramo nove generacije, podučavamo studente na koji način komunicirati, kako se odnositi prema palijativnom bolesniku i članovima obitelji. I zato moja poruka svima nama koji u obitelji imamo palijativnog bolesnika, potražimo pomoć, bez obzira u kojoj smo zemlji ili gdje živimo, na kom kontinentu, potražimo pomoć, više ljudi, više zna, interdisciplinarno, ali ono što je bitno da znate, bez obzira gdje živite, niste sami, postoje ljudi koji su educirani da bi pomogli i članu vaše obitelji, ali da bi pomogli i vama kad do tog neminovnog kraja ovozemaljskog života dođe, da bi vam pomogli u procesu žalovanja.